Poštovani gledatelji, dobar večer u emisiji 1 na 1. Večeras ćemo pomalo razgovarati o politici, o nogometu, malo i o turizmu. Rijetko tko u Dubrovačko-neretvanskoj županiji povezuje sve te tri stvari, kao što povezuje ravnatelj županijske, odnosno lučke uprave Dubrovnik, gospodin Blaž Peza. Dobar večer. Dobar večer, vama i vašim gledateljima. Ja sam već krenula na županiju, nekako mi ostalo valjda u pamćenju da ste bili u županiji nekad. Prije samog početka našeg razgovora, ja moram spomenuti za vas, poštovani gledatelji, da će telefonske linije u tijeku ove emisije biti otvorene, bez toga možete nazvat, postaviti pitanje gostu, jednostavno komentirati naš razgovor ili komentirati Dubrovačku televiziju, to je u redu. Prije svega, evo, bio nam je Ronaldo nedavno u gradu, jeste li se možda vi uspjeli slikati s njime, dobiti autogram? Pojedini gradski vijećnici su tome prionuli, pa evo. Da, to je izazvalo veliku pažnju javnosti, ali evo, nisam se uopće ni bavio ni mišlju da bi trebao se negdje potruditi. U nogometu ste, pa pa jesam, ali vjerojatno kad takvi ljudi dolaze i takvi igrači dolaze u jedan takav prostor, vjerojatno traže određeni prostor za svoju intimu. I onda je po meni najmanju ruku nepristojno i taj neki njihov intimu i tu neki njihov mir remetiti. Vidite, znači, niste ni pokušali dobiti autogram, što ne znači da li ga možda i ne bi dobili? Ma nije mi uopće palo na pamet, evo, iskreno. Ronaldo ili Messi onda? Nekako mi se čini da ste više za Messija. Da, jesam definitivno, među ta dva sam više za Messija. Možda i to razlog zašto nisam. Tu smo, dakle. Dobro, počet ćemo sa turizmom. Nekako smo krenuli sa nogometom, ali doći ćemo i do toga, naravno, tijekom emisije. Kruzeri su nam počeli dolaziti ovako malo intenzivnije. Danas su bila tri kruzera u gradu. Ako se ne varam, ako nije bilo nekih promjena, po rasporedu su bila tri. Kako je sve funkcioniralo? Mislim da je dan prošao kao i svaki drugi dan. Što se tiče broja 2-3, ne prati na taj način te statistike. Ono što znam da smo napravili dobru pripremu sezone, da smo napravili jedan dodatni napor da relaksiramo cijelu situaciju oko dolazaka gostiju na kružnim putovanjima u naš grad. Da li su 2, 3 ili 4 ili 1 kruzer je manje bitno ako organizacija je dobra. Dakle, ono što smo zajedno s gradom Dubrovnikom kroz projekt Respect City pristupili toj cijeloj priči ozbiljno, znači u nekom održivoj priči, tog nekakvog destinacijskog menadžmenta. Ne mislimo da smo otok u toj priči, mislimo da smo isto dio grada i problema grada. Dakle, konstatirali smo gdje su problemi. Znači, problemi prilikom dolaska brodova, broja gostiju, broja ticanja, dalje distribucija tih gostiju iz luke prema povijesnoj jezgri i onda, naravno, sami ulazak u povijesnu jezgru i broj ljudi koji ulazi na dnevnoj bazi u povijesnu jezgru. Dakle, angažirali smo sve moguće snage u suradnji s gradom, policija. Da, tko tu se sudjeluje? Tko to surađuje? Mislim da jedan ogromni doprinos daje turistička zajednica grada. Oni najviše operativno koordiniraju sve ove subjekte koji tu sudjeluju, znači od pametnih agenata, agencija, lučke uprave, policije, prometnog redarstva, komunalnog redarstva, sanitata. Bude li to odstupanje od strane, na primjer, agencije, ali poštuju sva pravila? Dobro. Grad je nekako na prvo napravio nekakav određeni pritisak ili eventualno nekakvu želju u komunikaciji prvo s lučkom upravom Dubrovnik, zato što mi na neki način imamo alate na koji način možemo te brodove na kvalitetniji način rasporediti u sve dane u tjednu, tijekom svih mjeseci u godini, i na tome smo intenzivno radili ovih proteklih godina i po dana. Što se tiče drugih subjekata, mislim da je ove godine napravljen veći gradska uprava je napravila veći intenzitet pritiska na putničke agencije, da oni svojom organizacijom se kvalitetnije organiziraju i da ne dolaze svi vrijeme na isto vrijeme na pile, dakle, da se možda više doliste ploče i tako i dalje, i da eventualno i oni prate te svoje dolaske svojih nekih gostiju, izletničkih nekih tura, da opet nisu u istom terminu kad su gosti sa kruzera. Tako, evo, svi su nekako skupa prionili u taj rad i mislim da su rezultati vidljivi. I ono što, nažalost, je najveće ograničenje grada Dubrovnik, gdje se najviše vidi ta gužva, to su gradske prometnice koje su, nažalost, smo ograničeni prostorom, i definitivno tu onda svi moraju koordinirati lučka uprava sa dinamikom izlaska shuttle busova iz lučkog područja, taksista, njihova distribucija kroz gradske ulice, kroz prometnu policiju, prometno redarstvo, dolazak na pile, sanitat, turistička zajednica, komunalci u samom povijesnoj jezgri. Tako, svi su uključeni, svi manje više su se prošle godine igravali. Mislim da će ove godine to proći
još boljem redu. Mislim da prošlogodišnje katastrofalne najave od 20 dana totalnog kolapsa se nisu dogodile, pa tako vjerujem da će i ove godine se ništa slično neće dogoditi, da će se proći u najboljem redu. Bilo je svakako pojedinih zastoja, međutim, evo ono što me zanima, danas ljudi koji su došli u grad, možda sa kruzera, posjetili su grad, nisu mogli žičarom na Srđ. Današnja vijest nekako je stvarno odjeknula. Žičara ne radi, carinska uprava je to zaustavila. Koliko vi mislite da će to utjecati? Evo, gradonačelnik kaže da bi se sve moglo riješiti u roku 20 dana do mjeseca. Što mislite, koliko će to utjecati na turističku sezonu, barem u ovoj predsezoni? Definitivno tu grad i gradske uprave daje maksimalnu podršku gradonačelniku, zato što je ta situacija po meni apsurdna, da neko koristi naše resurse, ima određene poprilične profite na tome i dobiti, a istovremeno ne plaća svoje obveze prema gradu. Jer ako smo jedna uređena država, ako je zakonski propisano da se koncesijska naknada za takvu jednu uslugu mora plaćati, onda se mora plaćati. Zašto? Da, no, zakažu zašto? Da smo svi na gubitku, zato pitam. Jer ipak turisti koji su danas došli, do sad smo svi bili na gubitku, samo su oni bili na dobitku, a nešto bi se buduće valjda po tom pitanju trebalo raditi. Mislim da su oni puno vremena kupovali vrijeme i da je došlo vrijeme za reći stop i riješiti taj odnos, jer ovako bi mogli ići u nedokled i u cijeloj toj priči samo bi ljudi iz Excelze punili svoje džepovi, svoje profite i svoje nekakve možda menadžerske ugovore, a istovremeno taj prihod mi ne možemo upotrijebiti na pravi način u neke gradske investicije, vrtiće, škole, a znamo da je toga uvijek treba i nikad toga dosta, ne znam, gradsku infrastrukturu, cestovnu infrastrukturu i tako dalje. Taj novac i prihod od žičare se svakako će se kvalitetno dati upotrijebiti. Gradonačelnik je baš rekao za sportsku infrastrukturu, za vas svakako dobro. No, koliko loše biti u lošim odnosima, u narušenim odnosima sa Excelza nekretninama koji imaju još dosta nekretnina, još dosta zemljišta po Dubrovniku? Pa mislim da to nikad nije bio izbor grada, niti ove gradske uprave. Mislim da je ona 2 godine pokazala strpljivost i razumijevanje za Excelzu i da je definitivno tog razumijevanja s druge strane nije bilo i da smo mi to sve shvatili kao izbjegavanje njihovih obveza i da je, kažemo, kao što sam prije rekao, morali doći taj dan D i podvući se crta. I evo, nadam se da druge institucije u državi, kao što je carinska uprava, i dalje rade svoj posao. Ne rade po naredbi grada, nego valjda rade po nekakvim presudama i po nekakvim zakonskim odredbama koji su valjda trebali provoditi prije. Dobro, vraćamo se mi na naše kruzere. Neke najave kažu da će biti oko 1 milijun gosti iz kruzera ove godine. Je li to istina? Neće biti 1 milijun gosti iz kruzera ove godine. U najavi je nekakvih 800.000 gostiju. To je nešto više nego za nekih 40-50.000 više nego prošle godine. Taj veći broj gostiju iz kruzera ove godine uglavnom se odnosi na ovo pred sezonu, ajmo reći ovaj 4. i 5. mjesec i na nekakav 10. i 11. mjesec. Znači, to su mjeseci kad nema stacionarnih gostiju, kad nema drugih gostiju. Znači, u sezoni nam neće dolaziti, mislim, na lipanj, srpanj, kolovoz. Biće identičan broj ili manji nego prošle godine. Znači, sva povećanja koja su i dogodila se u presezoni i u podsezoni. Mislim da su to i mjeseci kad nemamo stacionarnih gostiju, kad nemamo drugih gostiju i onda ni kruzer gosti nisu tolika, ne budu toliko oči, ajmo reći. Znate, kad je 7. i 8. mjesec ili tamo već kraj 6. i početak 9. imamo velik broj stacionarnih gostiju, imamo velik broj izletničkih tura iz drugih dijelova, okolnih dijelova Hrvatske. I onda je naravno i ta brojka i taj broj gostiju iz kruzera je naravno problematičan. Tako da mi pokušavamo cijelu tu priču, kažem vam, ravnomjernije raspodijeliti sve dijelove godine, kako proljeće, kako jesen, tako i ljeto. Da bi navara bila manja na samom. Naravno, i sve dane u tjednu znamo da su do sad to bili intenzivno četvrtak, petak i subota. Evo, najave recimo za 2020. konkretno nam je sada recimo najpopunjeniji utorak. Evo, ono što vam oporba, krenula sam već na Tomas istraživanje, ali mislim da je zanimljivo i ovo prokomentirati, ono što vam oporba prigovara je to da će biti ipak više gostiju, to ste objasnili, da ćete ih jednostavno rasteretiti malo više u predsezoni i posezoni. Međutim, i činjenicu da vi kažete da ste napravili već nekakvu promjenu, međutim, cruising kompanije planiraju sezone već 2 godine unaprijed ili slično. Dakle, koliko su vaši pregovori sa njima mogli imati već utjecaja na to? Pa dobro, mi smo već prošle godine njima najavljivali ovakve nekakve naše postupke i već su oni prošle godine nama izlazili u susret nakon razgovora gradonačelnika sa Clio, znači njihovom krovnom organizacijom, i oni su imali određene upute da ne izađu u susret, jer
problem grada Dubrovnika nije samo problem grada, imamo takvih mediteranskih sredina i malih gradova i malih luka niz na Mediteranu i koji imaju slične probleme kao mi. I uspješnost rješavanja i suživota kruzera i grada, na primjer Dubrovnika, je i njima isto dobar PR i zato oni su... Amarić prionili i postali su zajedno s nama sudionici ove priče kod Respect City-a. Učinili su svakak usluge. Recimo imate, kad imamo dva broda iste kompanije u istom danu, onda su pristali na to da jedan brod dolazi u jutarnjem terminu i jedan brod u popodnevnom terminu. I to će biti već imali. Ove sezone? Ili? To je već bilo i prošle sezone. Ove sezone smo još to poboljšali. Za 2020. uveli smo i nova pravila koja smo im... prezentirali već krajem prošle godine. Kako gdje smo najavili, pa način do sad je bilo praktično ko se prvi javi zauzme taj termin i mi ga bukiramo. A sad smo napravili kao jedan međukorak gdje prvo oni nama izraze svoje želje, mi im to odobrimo sukladno nekakvim ovim našim pravilima da ne bude više od dva kruze rezervacija i onda ide tek drugi krug gdje im ponudimo ove ostale termine koji onda nisu popunjeni. Tako da smo na neki način napravili još jedan međukorak koji nam daje dovoljno prostora da mi na neki način to s time upravljamo, reći. Što se tiče Tomas istraživanja koje sam htjela spomenuti, dakle kaže da su posjetitelji s brodova koji nam dolaze u prosjeku stari 49 godina i da prosječno dnevno troše 51 euro. Jesu li vas iznenadili ti podaci ili je to nešto što ste očekivali? Pa iznenadili su me u pozitivnom smislu, zato što su prije 4-5 godina kad je bilo zadnje to istraživanje, brojke bile duplo manje od tih brojki, tako da je potrošnja gosti iz kruzera se dosta povećala. Nije bilo ovako istraživanje, ovo je prvi put na ovakav način provedeno. Da, mislim da je taj institut i prije provodi istraživanje upravo za kruzerske gostine. Da mislim tako da su po nekom istom modalitetu koliko mi se čini da je bilo puno manja potrošnja gostiju sa kruzera. Ako ste vidjeli ove neke ostale stavke iz tog istraživanja, oni kažu, s obzirom da su to ljudi od 49 godina u prosjeku, oni traže neke sadržaje tipa nekakav shopping koji ovdje mi nismo sadržajno omogućili, nekakvu kvalitetu traže koju misle da je nije dostatno eventualno za to. Tako da su eventualno, možda bi se ta njihova potrošnja još povećala, da smo možda mi ponudu imamo prilagodljiviji njima. A što bi smo to sad... trebali točno promijeniti? Dakle, shopping ne možete vi sad inzistirati. Ma slušajte, to nije naravno na lučko pre... Pa dobro, možda kroz ovaj nekakav novi terminal o kojem razmišljamo u budućnosti, gdje bi podigli uslugu na lučkom području, razmišljamo možda u jednom dijelu gdje bi bilo tamo nekakve ekskluzivnije putezi sa nekim robnim markama gdje bi možda oni taj tvoj dio koji se odnosi na shopping mogli eventualno iskoristiti, potrošiti i ostaviti te novce u ovom gradu. Znači, nadam se da će i naši poduzetnici na osnovu toga istraživanja izvući neke zaključke i eventualno svoju ponudu prilagoditi što bi mogli ponuditi tim ljudima i tim gostima. Dobro, evo već sam izgubila pitanje koje sam htjela, nema veze. Terminal, bravo, umalo sam da, ga izgubila. To je aktualno. Naravno, gdje smo s time? Je li sve riješeno sa onom prošlošću i možete li krenuti naprijed? Pa mislim da je s prošlošću poprilično riješena situacija, ne bi ulazio te pravne definicije. Kao što ste vidjeli, jučer je bilo otvaranje terminala u Zadru i ova poticajni koncern koji treba biti u Gružu se tamo našao i našao je tu svoj interes u Zadru, tako da mislim da više u fokusu nije Dubrovnik. Ono što mi ko Lučka uprava Dubrovnik imamo u planu, to je izgraditi terminal, ali kažem opet ne u onim gabaritima kako je zamišljeno, nego upravo terminala za potrebe, upravo terminske za distribuciju putnika, kontrolu putnika i tako dalje, što nije bio slučaj u prvom tom planu. I naravno, više se puca isto u javnosti da je prvenstvena funkcija lučke uprave izgradnja lučke infrastrukture. Mi imamo projekt Batrovena 2 koji moramo dovršiti, koji moramo zatvoriti financijsku konstrukciju njega i onda upravo kad budemo znali na koji način smo zatvorili tu priču, znaćemo s kojim novcima raspolažemo i s čime idemo u investiciju terminala. Znači, ipak je to dosta dugoročno. Batakovina 2 također će trebati još neko vrijeme, računate na europske fondove također? Računamo na europske fondove i mi smo do kraja ove godine kompletirali projektnu dokumentaciju i onda smo spremni za aplikaciju na fondove i valjda bi trebala priča oko toga biti jasna do kraja ove godine i automatizmom kad bude poznata bila financijska konstrukcija za Batakovinu, onda ćemo moći ići u priču oko terminala. U međuvremenu namirujemo, radimo na UPU, na izmjenama, prilagođavamo, to sve rano radimo u suradnji s gradom, razmišljamo od razmještaju kolodvora, parkinga, garaža u Gružu. Hoće li biti nekih promjena sad skoro? A hoće, idemo po tom pitanju, pokrenuli smo izmjene UPU-a i sigurno ćemo definirati dugotrajno taj prostor i to je naravno isto preduvjet izgradnje terminala.
Samo da pojasnim za Batahovinu, dakle, namjeravate rasteretiti ovaj sada lučki dio. Što će točno biti na Batahovini, a što ostaje u ovom dijelu gdje je bilo do sada? Tako je, na Batahovinu ide ovaj trajektni promet, tamo će biti dvije trajektne rampe, 400 metara nove obale. Tamo je zamišljeno jedan mali trajektni terminal koji bi radili zajedno sa Lukom Dubrovnik. I vamo reći, opskrba, duž linijski promet, trajekti prema Italiji, znači sve bi se to odvijalo na području Batahovine. Ono što je najvažnije za naše građane, nikad nismo ni promislili, tako da mogu biti sigurno da Postira i ovaj, kontaktni brodovi sa Elafitima ostaju na Mulu Petka i to nikad nije došlo pitanje, jer mnogo njih kad spomenemo trajekte misli da će i taj dio priče preći tamo, znači oni definitivno ostaju. Tradicija se poštuje. I naravno oni su praktično dio grada i Postira ili neki drugi broj koji bude u budućnosti, a i to su najave da ide, je naravno se tretira praktično kao nekakva linija autobusna, ne znam, Libertasa i tako dalje. Vi ste se danas sastali sa predstavnicima ministarstva, svog resornog ministarstva, mora, pomorstva i svega ostaloga, uglavnom, dugo ime, pa nikad ne uspio od prve. Uglavnom, razgovarali ste između ostalog o toj cruising taksi, naplata po gostu koji dođe u Dubrovnik. Sad, kad će se to primjenjivati? I naravno, to će biti relativno veliki prihodi, pa je naravno svima zanimljivo što će biti s tim novcima. Na jednim od sastanaka u ministarstvu prije par mjeseci, mi smo iznijeli svoj stav i gradska uprava, ja kao ravnatelj lučke uprave. Imali smo dva uvjeta, to je da ta taksa se ne bi trebala uvoditi do 2021. Zašto tada? Zato što upravo booking se praktično događa dvije godine prije i ako ćemo ići prema tome, prema kompanijama i tek u novom nametu, mislim da je u redu i korektno da im to najavimo na vrijeme. Ako ćemo u toku ove 2019. godine donijeti taj zakon i on stupi na snagu s 1.1. ne znam 20. onda je realno da se to i ne može uvesti prije 21. Drugo što smo mi uspjeli da to bude definitivno visina takse da bude na jedinicama lokalne samouprave. Da oni sami određuju koliko je to dobro. Mi smo kod Dubrovnik tu možda u dobroj poziciji jer imamo određeni potražnju i ona je veća od naših eventualno mogućnosti, ali imamo drugih gradova i sredina koji u biti tek taj kruzni turizam razvijaju i imaju potrebe privlačiti te goste, tako da je, ne znam, Zadar, Šibenik sigurno nisu u istoj poziciji kod Dubrovnik ili Split i tako dalje. Koliko smo mi ispred njih po tom pitanju? Dosta, mi smo definitivno, svi oni skupa nemaju, prema recimo, kapacitet pola putnika Dubrovačke luke. Kako to ponosno kažete? Pa to je naravno i jedan plus, ali naravno to sve donosi i neke svoje obveze, tako da na neki način mi vučemo sve te neke naše luke i jačanjem Zadra, Splita će se onda vjerojatno rasteretiti Dubrovnik. I nećemo više biti toliko ovisni od Veneciji, ako Zadar postane i home port za nekakve opskrbu brodova, to bi možda riješilo nekakve probleme jer smo sad poprilično svi dosta vezani za Veneciju. Dobro, naravno, Dubrovnik ima još dosta dalek put za prijeći kako bi bio jedna malo luksuznija destinacija, pogotovo i za kruzere, za naravno sve ostale goste. O čemu govorim? Govorim o ilegalnim bukerima, odnosno taksistima. Slike koje smo vidjeli prošle godine. Imamo kratak prilog, uvodno ćemo ga pogledati pa ćemo se dodirnuti onda tog problema. Može. Come, come, I explain everything. Ah, yes.
šta ide ovdje pod vama tamo. Evo ga, vidjeli smo kadrove koji nisu baš za pohvalice. Dakle, kad turisti izađu sa broda na kružnim putovanjima, dođu i onda iz ograda ovako mašu ljudi, nude prijevoz. Ovo je bilo prošle godine. Hoće li se to dogoditi i ove godine? Ne znam, nisu ovi, svakako vidite da nisu baš ovaj svoji ka na ovaj način ovaj, pokušavaju doći do gostiju. Više puta je policija, inspekcije izlazile na teren, radile kao nekakve racije, naplaćivali su neke kazne, šta je s tim je pošlo, bili na sudu, ne znam, navodno je dosta toga i palo. Očito imaju dobre savjetnike pravne, tako da ovako ne izgledaju baš tako ovaj, naivni, nisu baš tako naivni kao što izgledaju. Dakle, ovaj, mi smo ove godine provjerili natječaj za taksi koncesije. Svaki od njih imao priliku izvaditi legalnu koncesiju i ući u lučko područje. 240 je tako snimali tako, Nemec. Tako je, 240 taksi koncesija. Svaki će od njih ima priliku ući u luku, priliku neposredan kontakt sa gostom i uveli smo određena pravila ponašanja u luci. Tako da se nadam da će njih manje biti na žici. Oni koji budu na žici, ove godine će ih dočekati jedna investicija lučke uprave koja će se događati praktično paralelno sa turističkom sezonom, gdje ćemo podizati ovu ogradu još više. To je jedan sigurnosni aspekt koji smo dobili da moramo napraviti. Stavljamo kamere, tako da ćemo ih i na taj način kvalitetnije bilježiti i evidentirati. Međutim, što koji se to tiče... prekrišaš što oni rade? Je li to remećenje javnog reda i mira? Pa na nekako tako, malo je problem što je to van lučkog područja. Da. Malo je problem to što je to van lučkog područja, ali je s druge strane ovaj dio tu na koji smo ih vidjeli, jednom dijelu je i granična žica, granično područje, tako da policija, inspektorati, komunalno redarstvo, prometno redarstvo, sad zavisi jesu li na ovom dijelu ceste ili su tamo na dijelu kolodvora ili su, kao što vidjeli na nekim slikama, tamo na ovom dijelu ispod stope od mosta. Ima više tih režima, ima više tu pravila koji su tu malo isprepleteni. Lučko područje ima i otvoreno lučko područje, ima i zatvoreno lučko područje koje je granično područje, tako da su režimi na svakom od tih dijelova specifični. Rekli smo, ono što znamo, znamo da taj problem postoji, bavili smo se s njima i prethodnih godina, ali kažem vam, naše gerencije staju sa lučkim područjem. Evo, apeliram na ovo i na policiju i na inspektorate da se i ove godine bave možda i jači nego prethodnih godina. Mi razmišljamo nekakvim mjerama da čak i kolodvor zatvorimo rampama, tako da im i pristup kolodvoru, ovaj dio mi je tamo najriskantniji oko ulaza na granično područje. Tu smo najosjetljiviji na dolazak ovakvih. A ovo što dolazi iz ceste, vjerojatno ćemo to vidjeti u suradnji s gradom i komunalnim redarstvom, da ipak taj nekakav dio remećaja javnog reda i mira ili radeći nekakvu djelatnost za koju nemaju plaćenu koncesiju i nešto na nekom području, da to možda bude razlog njihovog kažnjavanja. Tako ne bi ulazio u detalje, ali evo, sigurno će ovo ljeto biti nekakvih akcija ako se svaki događaj budu ponavljali. Dobro, svakako imamo još niz tema, naravno. Prije nastavka kratko ćemo se odmoriti uz reklame pa se vraćamo u studije. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije usmjerava EU novac i veliki broj različitih projekata. Fondovi Europske unije iz dana u dan mijenjaju sliku Hrvatske i čine naše živote boljima. Ulaganjem u područja usmjerena na rast i razvoj gospodarstva, stvaranjem novih radnih mjesta, brojni i uspješni projekti postaju nositelji napretka i vidljivih promjena. Uvjerite se i vi kako EU fondovi mijenjaju Hrvatsku. Doznajte više na www.strukturnifondovi.hr. Tu mi je obitelj, prijatelji i moji korijeni. I dalje vjerujem kako smo zemlja puna potencijala, radišnih ljudi, talenata i znanja. Samo se treba odvažiti, jer želim stvoriti bolji život za svoju obitelj, za svoju zajednicu i ostaviti nešto bolje generacijama koje dolaze. Nema se što čekati. Bolja budućnost stvara se danas. Ostvari svoj san u Hrvatskoj. Projekt Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta. Više na ostvarisan.hr. Što hoću, to i mogu.
Pogledajte ove predivne posavce. Znate li da od Ministarstva poljoprivrede možete dobiti znatna sredstva za očuvanje ove, ali i drugih izvornih hrvatskih domaćih životinja? Cilj ovog programa je da vi ostvarite veći prihod, a baština Lijepe naše bude sačuvana i bogatija. Dragi poljoprivrednici, prijavite se. Program sufinancira Europska unija. Nakon kraće pauze nastavljamo razgovor sa ravnateljem Lučke uprave Dubrovnik Blažom Pezom. Evo, dodirnuli smo se kruzera, malo i turizma, vrijeme da pričamo malo i o stranci, malo o politici. HDZ je... Ili tako? Pa svima, pa meni je, ne znam sad za vas. HDZ je krenuo u kampanju za europske izbore, krenuli su iz Dubrovnika, jedan barem tim. Kakva su očekivanja? Pa mogu samo reći i prenijeti očekivanja i predsjednika stranke i ljudi koji su javno istupali ispred stranke da su očekivanja nekakvih 5 mandata. Valjda pravo na zato davaju i ove nekakve analize, istraživanja. Mislim da se to tu negdje vrti. Vi niste imali nekih ambicija da budete na listi za Europski parlament? Ma ne, nisam uopće bio nikakve kombinacija. To je bila zbunjena lice, u smislu zašto bih ja pošao u Brisel. Da. Pa mislim da su ljudi koji su na listi okej, da je izbor dobar i da svi imaju nekakav predigre koji je potreban za takav nekakav posao, koji imaju nekakva iskustva u radu sa europskim institucijama, konkretno radu u Briselu. I mislim da je u tom smislu stranka išla na takav nekakvi ljudi i takav nekakav profil. Vi niste bili na ovom okupljanju koje se dogodilo u Dubrovniku? Nisam bio na okupljanju, ali to ne znači da nisam direktno uključen u sve to. Evo, član sam stožera na razini naše županije. Usko surađujem sa svim kolegama, općinama i gradovima. Koordinirali smo sami dolazak naših kandidata, osim se njihov program boravljenja u našoj županiji. Taj dan konkretno sam imao nekakve druge obveze u Zagrebu i evo nisam nažalost bio. Ali bit će još jedan put ekipa naših kandidata u Dubrovniku. Biće to 11.5. Tako da ćete mi taj put sigurno vidjeti tu gradu i bit će završni skup i završno druženje će biti baš u Dubrovniku. Znači, podržavate gospođu Dubravku Šuicu? Podržavam gospođu Dubravku Šuicu i našu listu. Mislim da je najvažnije da je lista dobro izbalansirana. Kako ste prešli brzo na listu? Ja govorim o gospođi Dubravki Šuici. Niste bili u najboljim odnosima prije 7 godina? Pa nismo bili u najboljim odnosima jer sam imao tada drugačije gledanje na kako bi se stranka trebala razvijati, posebno na unutar stranačku demokraciju i na načine kako su se neke stvari unutar stranke događale. Mislim da smo od tog vremena do danas kao stranka puno više demokratizirani, da su se neke stvari poboljšale i u tom kontekstu mogu samo reći da su tada moja nastojanja, koja su u tom momentu bila pionirska, nekako pala na plodno tlo i da mislim da stranka sada puno bolje u tom smislu funkcionira, iako je to po meni još daleko od onog idealnog kako bi to trebalo izgledati. Za sve one koji ne znaju, dakle, 2012. Kandidirali ste se na unutarstranačkim izborima, niste baš dobro prošli, čak ste optuživali gospođu Šuicu za manipulacije. Govorili ste da ćete je prijaviti, pa čak i pravobraniteljici za djecu. Tako je. Jer vam žao sad kad pogledate ovako unazad? A nije mi žao, ne mogu reći da mi je žao. Možda mi je žao što su neki ljudi vodili takve stvari, radili ili bili spremni na takve nekakve manipulacije. Ali u tom momentu sam samo govorio ono što je istina i za toga naravno stojim i sada. Još uvijek mislite da je gospođa Šuica manipulirala tim izborima? A gospođa Šuica, ne znam, postojali su vada tamo nekakvi ljudi koji su radili nekakve po meni nečasne stvari, ali evo, ajmo reći da se nakon toga ipak je to neke posljedice prouzrokovalo, ponovljeni su izbori na puno mjesta, na neki način se i dokazalo da su nekakve nepravilnosti, ajmo reći tako. A vi ste prozivali nju, ne ljude oko nje, nego baš nju?
Pa prozivao su, bitno je bila moja protukandidatkinja i prozivao sam nju kao dio tog tamo tima, ajmo reći protivničkog u tom momentu, iako nema protivnika, ajmo reći u jednoj stranci, ali mislim da upravo zato što mislim da nema protivnika, da smo svi u biti nekako na istoj strani, kad smo u istoj stranci, zato sam i bio i razoložen i razočaran da se uopće neko imao uopće pomisao da se bavi takvim nečim, jer u konačnici, bez obzira bio Blaž ili Dubravka, stranka je na dobiti ako se ne poremete međuljudski odnosi, ali ako nakon toga ostaje gorak okus, onda na kraju najviše od toga ima minusa stranka i naravno tada je to izgledalo ružno zato što je to bilo, ajmo reći, sve to događalo pred očima javnosti, znaš. Inače te stvari je bolje da se odrade unutar kuće i sve neke nejasnoće nego da se s time po javnosti se prebacuje. A mediji to vole, ja voli javnost, ja mislim čut što se točno događa unutar jedne stranke, svakako postojali su podjele, postojali i danas podjele. Ne, pa upravo vjerojatno i na toj školi i na svemu tome što nas je tada dogodilo, smo, ajmo reći, stali i neke stvari ostavili za sebe i krenuli svi skupa zajedničkim snagama u neku bolju budućnost i mislim da nam je to i dovelo do pobjede na izborima na lokalnoj razini. Županija uvijek je bila stabilna, evo, rezultat toga su i nacionalna pobjeda. Gospođa Dubravka je našla svoje mjesto i na listi za Europski parlament i prošloj i sadašnjoj i ona je obavljala neke svoje funkcije u Zagrebu na najbolji način. Ja imam neke svoje zadatke na lokalnoj razini. Evo, stvari funkcioniraju. Pratite njezin rad u Europskom parlamentu? Pa moram priznat slabo. Nekako mi to nije u fokusu pokraj svih ovih mojih obveza koje imamo i po gradu i po Kotaru i Mokošici i komunalnih problema i lučke uprave i nogometa i svime što se bavi i svojih nekih poslova, moram priznat slabo. Čujete li se nekad s njom popijete li kavu kad je gospođa Žujica u gradu? A nismo. Mislim, ja ne znam koliko je gospođa Dubravka često u gradu i ko mi se javlja, ali evo ja i ona, kad se vidimo, javimo se, ali nismo na kavama. Znači, ipak je ostao malo taj gorki okus nakon svega? Pa naravno, nikad to nije baš tako lako, ali valjda će vrijeme to riješiti tu problematiku. E, neka jedan političar, barem malo iskren. Na ovim izborima očekuje nas jedan okršaj Šuica i Vlahušića. Nakon toliko godina ponovno su na izborima. Što vi mislite o tom Vlahušićevom potezu da se uopće kandidira na ovim izborima? Kaže, samo želim pokazati da je nepravedno da se ne mogu kandidirati na lokalnim izborima, a na europskim mogu. Pravo i pravica. Pravda ili nepravda, mislim da je pravda u njegovom pitanju bila spora i da ga još nije dostigla u onom objemu koliko bi trebala. A gospodin Andro uvijek je volio izigrava žrtvu i naravno sve njegove izjave su uvijek bile u tom kontekstu, pa tako vjerojatno i ta izjava gdje on uvijek sebe čini žrtvu. Ja mislim suprotno da on je nekoga žrtva, da je to jedan dobar, odličan, sad ću upotrebljavati neke ljepše izraze nego što sam upotrebljavao pred gradskim vijećnicima, da je to jedan vješt manipulator, da na loš način manipulira ljudima. Samo ću vas posjetiti da je u vrijeme pada proračuna i prijevremenih izbora govorio da tete u vrtićima neće dobiti svoju plaću, da svi oni koji su na proračunu grada Dubrovnika bit će ugrožena njihova egzistencija. Mislim, doslovno, da bi svi oni trebali tužiti gospodina Vlahušića za duševne boli koje je nanio, jer na taj način manipulirati javnošću, a sve da bi spasili sebe i svoju stolicu je, mislim, ne znam šta je rekao, najmanju ruku, nekorektno. Znači, mislim da je gospodin Vlahušić dobar manipulator, a da ima imalo, kako ću reći, političke odgovornosti ili da ima u svemu tome nekakvog morala i karaktera, nikad se ne bi kandidirao, jer čovjek koji je osuđen jedan put, pazite, za zloupotrebu položaja i ovlasti. Znači, on je upravo osuđen za realizaciju posla kojim je on se bavio. Ne znam, nije on, recimo, gospodin Čačić, znači, on isti je sada izašao, pa koji je imao nesreću koja se svakome može dogoditi, nego je on baš osuđen za prekršaj svog poslovanja. Znači, to se ne može događati baš tako slučajno. Bilo je takvih i u HDZ-u. Ispada kao da u HDZ-u nije bilo ljudi koji su osuđeni zbog nečega. Pa ne, nikad mi u HDZ-u nismo bježali od toga, niti smo te štitili. Čak i stranka sama. Nismo mi nikad štitili od toga, niti smo mi od toga bježali. Ali naravno, uvijek mi je smetalo kad gospodin Vlahušić se upravo hoće isticati da je on drugačiji od HDZ-a, da je on bolji od HDZ-a, pa onda baš mi nije jasno kako to uvijek ispadne, eto, govori HDZ-ovac. Dobro, ispada da su onda HDZ-ovci i loši.
Pa evo to po rječima gospodina Lakšića ili eventualno ljudi koji imaju on okruženi ili koji predstavljaju njegov politički tamo milje u kojem se on, kojim se on kreće, naravno njima je HDZ nešto loše, uvijek nekakve predrasude prema HDZ-u i sve što je loše dolazi od HDZ-a. Evo, svjedoci smo da puno takvih loših stvari koje su oni pripisivali samo HDZ-u i u prošlosti, a evo u sadašnjosti su i oni sami na istim stvarima spadaju i iste im se stvari događaju. Naravno, uvijek mislim da su to pojedinci i nikad nisam spreman da se, ko što oni to rade, etiketira i stranka i svi ljudi, i simpatizeri i članovi stranke, što su oni tome skloni i najčešće na taj način na to sve prezentiraju. Mislite? Pa evo, konkretno na Andra Lakšića, vjerojatno će on reći, ono, kad jedan HDZ-ovac nešto napravi krivo, onda kaže, evo, svi su HDZ-ovci isti. Naravno da... ipak na gradskom vijeću ste imali dosta oštar govor, ovo što ste spomenuli ranije da nećete koristiti više toliko onako hrabru retoriku, rekla bih, i kriminalac i lopov, ne znam kako ste ga još nazvali. Jeste li zažalili za toga zbog tih izrečenih riječi? Pa moram reći, moram biti iskren i reći da nisam sažalio. Zato što sam samo pokušao stvari nazvati pravim imenom. Nastavit ćemo, samo trenutak imamo poziv da nas ne bi gospod Marinko može dugo čekao, na ja sam nadam da će biti zanimljivo. Dobar večer, izvolite. Dobar večer. Recite. Samo da upitam gospodina Peza kada misli da ukloni Cijana ovo. Dobar večer. Dobar večer, čujemo vas, samo vi ponovite malo jasnije, nismo vas čuli. Kada misli ukloniti što? Sakantafiga. Sakantafiga, ako možete ponoviti pitanje, samo. Cijana, otpad što skuplja Sakantafiga. Hvala vam lijepo na pozivu. Jer tu je kod obiteljskih kuća udaljeno 10-15 metara. Hvala vam lijepo na pozivu, evo gospod Peza. Ja ne znam, to je bilo pravo pitanje, ne mislim da se razumije priču vezano za otpad. Dakle, postoji jedan tamo objekat s kojim upravlja Luka Dubrovnik, jer ona radi usluge preuzimanja otpada sa kruzera i onda radi određene tamo manipulacije, razvrstavanja toga otpada, sirovine koje se naravno mogu dalje iskoristiti izdvaja iz tog otpada, a ono što je miješani komunalni otpad distribuira dalje. U tom nekom vremenu se taj otpad zadržava u tom nekakvom zatvorenom ili poluotvorenom prostoru na području Batahovine. Naravno, kad bude išao projekt Batahovina, da se i taj dio i te operacije koje se tamo vrše... Dobro, to neće biti tako skoro. Što onda možete učiniti sada za ljude? Pazite, to je tamo već odavno. Nije to počela ni sa mnom. A to što je odavno, ne znači da nije problem? Pa slušajte, to su lučke operacije, to je lučko područje. Razumijete? Ono, ali obiteljske kuće tamo... su u blizini? Luka je tu i Luka i obiteljske kuće su tu već 50-70 godina. 70 godina. Znači nemate neke riječi utjehe za gospara? Pa 70 godina su te obiteljske kuće tu, 70 godina je i dalje je ta Luka tu, govori 70 godina, znam da je proslavila firma kao firma 70 godina. Na području lučkom su se radile puno nečistiji poslovi. Luka Dubrovnik je prije bila teretna luka, a zadnjih 20 godina je postala putnička luka. I tako da u smislu operacija i čistoće u luci i reda u luci, to je daleko od onoga što je bilo prije. Ne vjerujem da gospar tu živi samo godinu dana ili ne znam ja otkada. A i ove operacije koje vam govorim, zadržavanje smeća se ne događa duže, ne znam, dan, dva, tri. Mogu bi to provjeriti s kolegom Ragužom koliko to traje i koliko se određene količine smeća zadržava i na tom području. Da, bilo kakva intervencija bi svakako bila dobrodošla. Mi se vraćamo na vašu najdražu temu, Andra Vlahušića. Govorili ste, dakle, taj govor je bio ovako dosta pamtljiv. E sad, jeste li za toga kontaktirali možda s njime? Pretpostavljam da ne pijete kave, ali je li bilo bilo kakvog kontakta? No, ja nikad nisam imao kontakta gospodina Vlahušića, niti... Prvo, možda nekih stranačkih kolega, vaših, njegovih? Doduše, on je sad neovisni. Ne, nikakvih. Nisam imao kontakata. Samo se gospodin Lakšić imao potrebu sa mnom prepucavati preko lokalnih portala. S tim da na sve moje ove argumente koje sam i fakte koje sam iznio i zbog kojih sam ih prozvao, nijednom tom priopćenju nije demantirao i nije me ispravio u tim nekim mojim navodima. Samo me pokušao na osobnoj razini obezvrijediti i tako. Malo išao ono na osobno vrijeđanje i diskreditiranja. A to što ste vi izrekli nije bilo osobno? Ja sam samo komentirao njegova djela i pitao sam ga konkretno za nedjela koje je počinio vezano za slučaj Revelin, a on nijednu riječ nije demantirao moje navode. A dakle, stvari sam samo nazvao onako
da bi ljudi lakše razumjeli, ali nisam ništa netočno rekao. Možete da bi ljudi lakše razumjeli, provjeriti. Lopovi kriminalec. A mislim, provjerite što to, što je on, zašto je on osuđen, provjerite što lijepo na, ne znam, na Googlu ili na negdje, provjerite što znači ti navodi i što opisuju. Sada meni jasno, nego vi koristite jezik kako biste naznačili malo grnije te stvari koje je napravio. Pa zato što je evo, upravo to, nezanimljivo je da čovjek sa takvim presudama i s takvim koji po tim definicijama ulazi u tu priču, ima, ne znam kako bi rekao ovako, da mi si razumio obraza, ponovo se kandidirati, eventualno politički kandidirati. Samo se vi to... nemojte uzrojavati, sve će biti dobro kad se spomenu Andro Vlahušić, odmah je ozbiljan izraz lica. Idemo na kratak predak pa se vraćamo nazad u studiju. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije usmjerava EU novac i veliki broj različitih projekata. Fondovi Europske unije iz dana u dan mijenjaju sliku Hrvatske i čine naše živote boljima. Ulaganjem u područja usmjerena na rast i razvoj gospodarstva, stvaranjem novih radnih mjesta, brojni i uspješni projekti postaju nositelji napretka i vidljivih promjena. Uvjerite se i vi kako EU fondovi mijenjaju Hrvatsku. Doznajte više na www.strukturnifondovi.hr. Pozivamo vas na 6. Međunarodni vinski festival Dubrovnik Festivine. U tjednu od 22. do 28. travnja u Dubrovniku će se okupiti brojni vinari, vinski znalci, novinari i naravno ljubitelji vina. Organizirat će se vinokušnje i degustacije, ocjenjivanje vina i kamenica, gala večera za stipendiranje mladih talenata iz područja kulinarstva i someljerstva, vinska škola i izleti po vinogori Dubrovačko-neretvanske županije. Dubrovački restorani sa oznakom Wine Friendly nudit će posebno kreirane menije uz birana vina. Ne propustite doći na središnju vinsku izložbu na Sunset Beach u Uvalu Lapad 26. i 27. travnja od 14 do 20 sati. Uživajte u mirisima i okusima 6. Dubrovnik Festivine. Posjetite salon interijera Kambi u robnoj kući Minđeta. Keramika, sanitarije, kupaonski namještaj, sobna vrata, parket, laminati, vinili, te sve što vam treba da biste vaš životni prostor učinili jedinstvenim i ugodnim, nalazi se u salonu interijera Kambi u Minđeti. Sve informacije pronađite na našoj Facebook ili web stranici. Salon interijera Kambi. Ukoliko ste ljubitelj vina, vjerujemo da imate svoju omiljenu kolekciju boca po vlastitom izboru. No jeste li znali da vino u vašem domu nakon određenog vremena može po svome okusu i strukturi postati još bolje ako ga čuvate u vinskim hladnjacima Liebherr? Zahvaljujući jedinstvenoj Liebherr tehnologiji, vina će u vašem domu ili lokalu imati temperaturu, vlagu, mir i tišinu poput onih koji vladaju u vinskim podrumima najboljih vinarija. Za bolju aromu i okus vaših vina, vinski hladnjaci Liebherr. Na vinskom festivalu u Dubrovniku kupcima darujemo 10% sajamskog popusta. I nastavljamo razgovor sa ravnateljem Lučke uprave Dubrovnik, Blažom Pezom. Načeli smo temu Andra Vlahušića, zatvorili smo tu temu, ne brinite, gotovo. Ali sad idemo na gradsko vijeće koje kažu da je najdosadnije do sad. Znam da niste sjedali u puno saziva gradskog vijeća, kako se vama čini? Pa bio sam u bivšem sazivu, onom jednom dijelu, na pola mandata. Evo sad sam predsjednik kluba vijećnika, pa slušajte sa pozicije, to je okej. Okay. Da ide što je dostavljeno. Mame, to svakavije, malo ustanete, malo to je okay. Sva šta kažete. Gradska uprava, pročelnici rade, gradonačelnik radi, pripremaju se materijali. S te strane mi je okej, okay, imam povjerenje u gradsku upravu.
i s te neke pozicije stvari idu u redu i mislim da je čak ono, kažete, dosadno. Pa može se složiti s vama u onom dijelu kad imamo puno političkih opcija koji su ušli u vijeće s jednim ili dva vijećnika i onda svak traži svoj prostor i svak se za svaku točku javlja, svak ima nešto u toj raspravi za reći i možda se zato te rasprave malo razvodne i malo pređu nekako po navodnike dosadu ili se malo ponavljamo. Tako da je možda eventualno taj dio ću prepisati dosadi, ali s druge strane mislim da se dosta dobro i konstruktivno raspravlja i da se sve stvari, svaka točka dobro pretrese, pa mislim da je u tom kontekstu to dobra stvar. Kako bi se ocijenili aktivnosti pojedinih vijećnika, na primjer vaših oporbenih tipa, glavnog prvog čovjeka SDP-a Jadrana Barača? Iskreno, dolazak Jadrana Barača u gradsko vijeće sam popratio onako sa simpatijama, jer svako novo mlado lice donosi nekakvu novu novinu i mislim da je dobro da se mladi ljudi uključivaju u politiku bez obzira na kojoj listi, na kojoj strani, u kojoj političkoj boji. Ali eto, to je moje nekakvo veselje s njegovim dolaskom, je prerasto jedno razočaranje, jer se Jadran Barač, nažalost, u veoma kratkom vremenu povezao sa svim nekakvim temama, ljudima ili eventualno stao iza nekakvih propalih stvari i iza nekakvih ideja iza kojih je stao recimo bivši gradonačelnik Vlahušić, opet ga moramo spomenuti. Nemojte dobiti osip samo, jer mi se sve uredno. Dobro, on se udružio baš sa Vlahušićem i sa Bogdanovićem. Kako gledate na to udruživanje? Ništa, slabo. Mislim da je najviše s time izgubio upravo Jadran, jer se je vratio u prošlost i preuzeo je na sebe određene loše konotacije koje nosi vrijeme Andra Vlahušića. Vida Bogdanović je bio predavno, pa ga mi, vjerojatno mlađi, se ni ne sjećamo i ne možemo suditi od vremena kad je on bio gradonačelnik. Tako da ga ne bi nekako, ne doživljavam ga toliko negativno, ni najmanje koliko ovoga gospodina Vlahušića, tako da ne znam, evo, mislim da je čak i gospodinu Bogdanoviću to jedan veliki minus što je ušao u takav nekakav pakt, nekakav pristup, ne znam šta su podigli, nekakvu prijavu, mislim da su ispali smiješni, čak i gospodin Bogdanović u nekim vašim emisijama pokušao obraniti tu njihovu poziciju. Pa evo, moj možda je dojam, ali vjerojatno i dojam šire javnosti da je to onako više ispala jedna lakrdija gdje su sami sebi zabili autogol nego postavili nekakav politički efekt. Koga još smatrate oporbom u gradskom vijeću? Evo, na protekloj sjednici gospođa Dolores Lujić je sa govornice poručila gradonačelniku da ne naziva oporbu Mepečovom, svrstavajući sebe pritom u oporbu. Smatrate li vi nju i Mara Kristića oporbom? Pa ja neću uopće komentirati, neću vam reći da li ih ja smatram oporbu ili ne. Mislim da je to više pitanje za njih. Mislim da bi oni trebali napokon raščistiti sami sobom jesu li oni koalicija ili su oni oporba ili su nekakva podrška. Kako mislite? Ili... Pa je li razgovarate s njima pri donošenju nekih odluka? To ih valjda određuje, jesu li oporba ili su sami? Pa oni tu upravo ta njihova nepredvidivost u tih nekim njihovim nastupima i medijskim i javnim i njihovog djelovanja u gradskom vijeću vjerojatno svima daje nekakav upitnik šta su oni tu i kako oni djeluju. Dobro, valjda je to njihovo, valjda misle da im to donosi nekakve političke opcije, valjda je to nekakav stav nekog njihovog političkog dijela, spektra koji oni zauzimaju, s njihovih simpatizera, članova, ne znam. Sumnjam da je to baš tako, ali evo, mislim da tu puno lutaju, da su nedosljedni, da upravo gube s time i svoje pirače, jer nisu se pozicionirali, nisu dali jasni stav gdje su oni u toj cijeloj priči. Kad smo već spomenuli Kristića, reći ću da ste predsjednik Županijskog nogometnog saveza i nekako ste vi sa Kristićem našli tu zajedničku priču vezanu za sport. Uvijek se u gradskom vijeću nekako očekujemo da ćete vas dvojica govoriti kad je tema sport. Prije dvije godine ste dali podršku Dariju Šimiću kada je bilo riječ o tome ko će preuzeti vodstvo HNS-a. Pogledat ćemo kratku izjavu gospodina Kristića koji je prokomentirao to da se i naš Županijski nogometni savez zauzeo za Šimića, pa ćemo to prokomentirati. Pa meni je iskreno drago da konačno u našem Županijskom nogometnom savezu sjede ljudi koji misle svojom glavom i ja osobno mislim da je to dijelom i zbog mojih zasluga, ne samo mojih, nego još određenih kolega s kojim sam se borio za takvo ozračje u Nogometnom savezu. Kako podržati nekoga ko se uopće nije udostojio doći i prezentirati svoj program, jedino ostaje žaljenje i to sam i osobno zamjerio ljudima u savezu, zašto mi odluku o podršci gospodinu Šimiću nismo donijeli prvi. Jer ipak sad ostaje nekako žal, odluku smo donijeli zadnji, na neki način imaš čovjek osjećaj kao da smo malo kalkulirali, zato nije bilo nikakve potrebe.
Dakle, da smo donijeli odluku prvi, vjerujem da bi taj zamašnjak promjena bio puno jači, da bi se možda nešto i dogodilo. Ovako ostaje borba za dalje. Čuli smo Mara Kristića, dva pitanja. Je li se kalkuliralo i ima li on zasluga u toj odluci? Ovako, znate da je stanje puno bolje u Županijskom nogometnom savezu i da su okolnosti u nogometu puno bolje, sigurno me ne bi zapala ova funkcija predsjednika Županijskog nogometnog saveza. Znači, Županijski nogometni savez, uvjeti u nogometu našoj županiji su definitivno dotakli dno. I u momentu kad smo imali dva kandidata na nacionalnoj razini, ili dva kandidata, da se točnije izrazim, čak i tri koja se spominjala u medijima, nismo mogli dati podršku gospodinu Šukeru s obzirom na stanje u našoj županiji i po našem mišljenju nedovoljnog ulaganja i brige ljudi iz Hrvatskog nogometnog saveza prema nogometu, pa čak možda i u nekim drugim dijelovima Hrvatske, ali mi gledajući svoje pozicije posebno na našem području. U tom kontekstu nismo bili za podršku postojećem predsjedniku. Što se tiče podrške kandidatu Šimiću, on imao svakako naše simpatije, kao što Maro kaže, došao je bar tu i predstavio nekakav svoj program, što smo na neki način mi i priznali. Onaj koji je tu kalkulirao i onaj koji je tu bio imao figu u džepu su definitivno Županijski nogometni savez Splitsko-dalmatinske županije, koji je obećao da će na svojoj skupštini dati podršku kandidatu Šimiću, jer bez te formalne njihove kandidature tog kandidata nisu se ni drugi županijski nogometni savezi u Hrvatskoj ni mogli izjasniti ili dati svoju podršku kandidatu koji se zove Darije Šimić. Mi smo upravo kao naš županijski nogometni savez čekali tu skupštinu Splitskog saveza da bi kandidatura gospodina Šimića bila ispravna, jer mi nismo mogli izjasni se prema kandidatu koji je medijski kandidat i koji se u medijima, no, nego postoji nekakva forma. Dobro, neko je morao postati kandidat da bi ga... Pa onda službeno. Medijski je gospodin Šimić bio tu u nas, sastao se s nama i mi smo njemu u našem razgovoru dali podršku njegovom programu, da je to tako bilo. Prepoznali smo tu i nekakav svoj interes i način na koji je on zamislio funkcioniranje HNS-a, smo pozdravili. Dakle, mi nismo ništa kalkulirali, mi nismo imali nikakvu figu u džepu. Sad ono drugo pitanje. Znači u tom smislu, a zasluge koje možda gospodin Kristić govori nije se odnosilo na ovo vrijeme sada izbora ili eventualno davanje podrške gospodinu Šimiću, to on vjerojatno aludira na vrijeme koje se događalo prije i na probleme koji su nastali u ovome savezu, podjele saveza, vrijeme kad se birao Marković, to je bio izbor, reizbor gospodina Markovića kad je naš županijski savez naš stao za kandidata Štimca, ne za Markovića, ali i to je neslavno završilo. Znate koliko smo imali problema nakon toga i u savezu. Dan danas se vuku repovi iz tog vremena i nije to neko vrijeme s kojim bi se naš savez trebao pohvaliti. Znači, tada smo ostali podijeljeni, nismo bili ni za jednog kandidata, ni za drugoga i na kraju svega toga je najveći bio gubitnik savez, to jest naši klubovi, jer nakon toga ništa više nismo dobili iz saveza. Znači to je nakon ostala jedna... Gospodin Krišić je bio jedan od sigurno prethodnika u toj priči. I kad je to bilo, imao nekakvu moju podršku, on dobro zna, ali nažalost je to nije dobro iskomunicirano i nažalost su te nekakve akcije koje su tada bile podijeljene taj savez. Na kraju, s time će se vjerojatno i on sam složiti i neki ljudi iza kojih je on stao, tada nisu ostali do kraja u toj borbi, nego su se na neki način međuvremenu promijenili strane, da tako kažem. Tako da to ostaje za neku drugu priču. Ali ono što ne stoji ova kritika gospodina Kristića da je neko u ovom Županijskom nogometnom savezu nešto kalkulirao. Mi smo samo, poznavajući procedure i poznavajući statut HNS-a, znali da ne možemo dati podršku kandidatu koji to nije. Na kraju, kao što znate, gospodin Šimić je na samoj skupštini nije ni došao s kandidaturom jer nije imao potpise i njegova se na kraju kandidatura nije ni dogodila i praktično smo imali na samoj skupštini samo jednog kandidata. Ono što moram sad istaknuti... Može, kad imamo još malo vremena, ali možemo spomenuti još samo tema, hoću reći da je bez obzira na to što je gospodin Šimić
izgubio veliki dio nekakvih njegovih ideja i stvari koje je on zamislio kako treba funkcionirati savez, da sad savez se počinje na neki način mijenjati i ići u tom smjeru, što pozdravljani, evo već sad u neko nadgledno vrijeme su već najavljene nekakve investicije u sportsku infrastrukturu, čemu se veselim. Evo, pola milijuna kuna za Župu, za grad ništa. Ne treba to tako gledati. Župa imala uredno riješenu dokumentaciju, bili su spremni na to i prije. Bolje da financiramo nešto što se može dogoditi sutra, nego da dijelimo tu nešto puno para. Svakako bolje išta nego ništa. Nego želim naglasiti, vi ste dakle na čelu Županijskog nogometnog saveza. Imate to relativno visoku... Razmišljate cijelo Županiji, ne grad Dubrovnik. Vi ste na toj relativno visokoj poziciji. Kad će se u gradu nešto onda promijeniti po tom pitanju? Stalno se govori, izradila se ta strategija, rade se pojedine stvari, nećemo zanijekati. Međutim, kad će taj stadion, kad će sve... Evo, ja ću vam reći konkretno, mislim, kako ste rekli, imamo još malo vremena. Dakle, idemo sa uređenjem terena u Gospinom polju. Javni natječaj je u tijeku. Izvođač će se znati kroz nekakvih mjesec dana. Odmah krećemo s radovima. Napokon ćemo nešto konkretno uložiti. Vrijednost radova je oko nekih 4 milijuna 400 tisuća kuna. Samo u travnjak, u teren. Tu će se riješiti i oborinska odvodnja cijelog Gospinog polja. Da, bit će to vrhunska umjetna trava, garancija za 7 godina po najvećim standardima FIFA, UEFA, licencama. Da sad ne duže toj priči, uredit će se i tribine, uriješit će se i slačionice, tako da dobijemo dole jedan mali lijepi kamp upravo za sve one potrebe i trenažne procese koji nam trebaju. O stadionu. Stadion ćemo razgovarati kad budu imovinsko-pravni odnosi na Lapadu riješeni, kad budu imovinsko-pravni odnosi riješeni u Gospinom polju. Ima tu nekakvih zagovornika jedne i druge stvari, mislimo da su sve opcije otvorene, naravno uvijek je pitanje novca, zato je uvijek prvenstveno idemo na terene u smislu treninga, trenažnih procesa i nećemo biti ljudi za nekakvim arenama, sportskima koje će poslije biti poluprazne i tako dalje i definitivno ćemo ono što budemo raditi optimalno i ono što će biti naravno iskoristivo u maksimalnom obujmu. Zato sad idemo prvo na terene, trenažne procese, tako kroz nogomet, tako i u svim drugim sportovima. Dobro, ne možemo završiti emisiju sa Blažom Pezom bez da pitamo za Mokošicu. Evo, nešto se napokon pokrenulo. Dakle, radi se parking, ali moram primijetiti dosta skup parking. Prvo najavljeno 200 parking mjesta, što je dugoročno gledajući istina. Međutim, 11 parking mjesta za 380 tisuća kuna, to je oko 35 tisuća kuna po mjestu. 11 parking mjesta, vi ste iz Mokošice, ne propustite to nikad spomenuti na sa govornice gradskog vijeća. Je li se moglo malo bolje u ove dvije godine, skoro dvije godine? Nažalost, nije se moglo bolje. Ja sam prvi više puta izrazio možda i nervozu vezano da se tu stvari ne idu brže i ne pomiču se brže. Nažalost, bivša gradska uprava nije praktično ostala niti jedan gotov projekt, niti kakvu dokumentaciju, nije bilo šta. Sve smo tu cijelu priču morali proći pronovo. Znači, od dokumentacije, rješavanje imovinsko-pravnih odnosa na mnogo pozicija i same izvedbe. Od cijeni radova, skupoći izvođenja radova, tom cijelome ponudi potražnje na tom nekom građevinskom sektoru, nisam baš nekakav stručnjak, pa neću govoriti tim cijenama. Pojedini projekti su postali još iz doba Dubravke Šuice, pa su se ponovno radili. Pa nažalost su te vjerojatne dozvore isticale, niko po njih ništa nije radio. Gospodin Vlakušić, ne znam, je li 8 godina potrošio, ne znam, 2-3 milijuna kuna na cijelo područje rijeke Dubrovačke, koje, ne znam, kojim gravitira skoro 10.000 ljudi. Dobro, to je ljudi. Za prošla. Zašto sam mislim, u dvije godine reći, nije napravilo to reći, malo više? Pa upravo se napravilo. Radilo se strateški, radilo se planski, rađena je dokumentacija, imamo znači izlaznu cestu između vrtića i škole, imamo nadgradnju škole, imamo nadgradnju vrtića, imamo 3-4 lokacije za parking. Slušavala sam je danas iz 2014. ste spominjali kako se nadate da će do 2016. se napraviti barem jedan dio tih parking mjesta. Tada sam se mogao samo nadati i upozoravati na to jer naravno nisam imao nikakvu poziciju da nešto u tom pitanju promijeni. Nisam bio na vlasti. Ovaj moment sad kad smo na vlasti, sad smo definitivno krenuli to rješavati dugoročno i strateški. Znači, hoćete li do kraja mandata uspjeti riješiti barem dio tog problema? Nećemo dio, nego cijele. Znači, apsolutno ćemo riješiti problem parkinga i prometa kroz Mokošicu. Dakle, 200 parking mjesta se praktično događaju već u ovoj godini. Eventualno, završetak nekih radova može biti početkom sljedeće godine. Ali mi, znači, u narednih godinu dana, ne kalendarski, nego od ovog momenta, ćemo imati 200 parking mjesta. Već je to ono puno. Da bi makli neke aute sa cesta, sa autobusnih stajališta, sa pješačkih prelaza. Dobit ćemo parkirališta za invalide, mi praktično nemamo jedno parkiralište za invalide. Kroz ovaj parking koji ste rekli, kroz tu cijenu, sam je to i palo na pamet, rješavamo i nekakve rampe za građane koji imaju problema, starije ljude, invalide također. Dobro, osim parkinga, što je još bitno riješiti? Mokoši si samo kratko, samo kraj emisije.
A parking imamo problem Mokošice, znači jednog starog dijela tamo, mi ga zovemo Stara Mokošica, to je biti Mokošica, mi smo naselje. Dakle, imamo tamo problem kanalizacije, rasvjete, ceste, znači to su praktično ono najosnovnije potrebe. Gradonačelnik je više puta u svojim kampanjama koje smo vodili isticao da je cilj da do svakog domaćinstva, do svake kuće dođe voda, kanalizacija, cesta, rasvjeta, da te najosnovnije komunalne stvari riješimo. Imamo puno tih dijelova grada kojima to danas zna. I čak i u ovom užem dijelu grada od Zlatnog potoka do Sustjepana, da ne govorim u ovom dijelu grada od Šumeta do Brsečina, kakva je situacija, Gornja Sela i tako. Ako hoćete li u tome uspjeti do kraja mandata, što kažu, pokazat će vrijeme. Puno vam hvala na gostovanju večeras. Uspjet ćemo sigurno. Hvala vam na gostovanju. Poštovani gledatelji, hvala i vama na gledanju. Svakako ostanite dalje uz program Dubrovačke televizije.